Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 7. veljače 2026. godine. Marko 6, 30-34. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Prekrasna je slika učenika koji se nakon dana velike evangelizacije skupljaju oko Isusa kako bi mu ispričali što su sve radili i naučavali u njegovo ime. Mi svećenici i vi laici bismo trebali oponašati učenike. Nakon dana posla, umjesto da sjednemo pred televizor kako bismo ubili vrijeme, bilo bi lijepo zatvoriti se u sobu i pred nekom slikom Isusa ispričati mu sve radosti, strahove, razočaranja, boli koje smo živjeli, sve naše susrete i sve greške koje smo počinili, svo dobro koje smo trebali učiniti i dobro koje smo učinili. Lijepo je Isusu pričati događaje u kojima smo iskusili njegovu prisutnost, nježnost i milosrđa. Netko bi mogao reći: uzaludno je pričati Isusu ono što smo učinili, rekli, iskusili, jer on već poznaje naša djela i proniče naše misli i osjećaje našeg srca. Istina, ali Isus je naš prijatelj, a prijatelju se sve priča. Sam Isus je jednom rekao apostolima: smatram vas svojim prijateljima i otkrio sam vam sve ono što je moj otac rekao. Isusu se sviđa da mu prepričavamo ono što svaki dan proživljavamo. Ako smo tijekom dana počinili greške, recimo Isusu: oprosti mi, Isuse. Ako smo bili strpljivi, velikodušni, ljubki i milosrdni, recimo Isusu: hvalim te i blagoslivljam, Isuse, za milost koju si mi dao da činim dobra djela. Ovi trenuci nasamo s Isusom su bitni kako bismo dublje osjetili njegovo prijateljstvo. Bez oklijevanja prihvatimo večernji poziv Isusa koji nam kaže: dođi u osamu jer želim govoriti tvome srcu. Biti s Isusom znači odmarati se. On smiruje sve naše tjeskobe, tješi nas u našim nevoljama, rasvjetljuje nas u našim sumnjama i daje nam snagu u našim slabostima. Ne tratimo večernje vrijeme na beskorisne stvari. Amen. Aleluja.